Profesor sa Harvarda, uvjereni Židov koji je prakticirao svoju religiju, doživio je susret sa Gospom koja mu se ukazala. Ovo su njegove riječi. Nakon što sam jedne noći otišao spavat nakon svoje molitve, nakon nekog vremena osjetio sam ruku na svom ramenu. Digao sam se i otišao u sobu gdje sam ostao sa najljepšom ženom koju sam ikad vidio i koju je nemoguće zamisliti. Znao sam da je to blažena Djevica Marija. Osjećao sam da sam potpuno budan, zadivljen njenom prisutnosti. Ponudila mi je dati odgovore na sva pitanja koja sam imao. Ime ovog čovjeka je Roy Schumann. On je profesor s Harvarda koji je čudesnom intervencijom blažene Djevice Marije prihvatio Isusa Krista i postao katolikom. Moji roditelji bili su europski Židovi koji su pobjegli u Sjedinjene Američke Države kako bi izbjegli holokaust. Odrastao sam kao konzervativan Židov i bio poprilično pobožan, vrlo entuzijastičan oko vjeronauka i svih vjerskih aktivnosti. Započinje svoju priču Roy. Poslije škole svakog bi dana odlazio do sinagoge na židovske programe. Do srednje škole židovstvo je bilo fokus cijelog mog identiteta i djelovanja u svijetu. Bio sam vrlo povezan s mojim rabinom i nekoliko bogoslova, mojim hebrejskim nastavnicima. Jedan od rabina najvišeg ranga u Sjedinjenim Američkim Državama, predsjednik Američkog židovskog kongresa, savjetnik nekoliko predsjednika i pisac niza najprodavanijih knjiga o židovstvu i židovskoj povijesti, bio je moj svakodnevni prijatelj. Tako sam odrastao neobično pobožno i strastveno u judaizmu. U srednjoj školi upoznao sam vrlo karizmatičnog mistika, hasidskog rabina koji je putovao po zemlji svirajući gitaru i vodio je duhovne seminare hasidskog bogoslužja, propovijedao i naučavao. On je imao veliki utjecaj na mlade Židove, tako da sam se sljedeće ljeto pridružio njemu putujući Izraelom u njegovoj pratnji. Htio sam živjeti svoj život za Boga i s Bogom, a čak sam svoje planove o studiranju u Americi želio zamijeniti studiranjem na jednom od jeruzalemskih studija za mlade redovnike. Međutim, ubrzo sam bio isključen iz te skupine jer sam prepoznao određenu hladnoću i sterilnost u njima, a koja me nije vodila stvarnosti i intimnosti s Bogom. Svjedoči Roy Schumann, koji se nakon toga vraća u Sjedinjene Američke Države studirati na fakultetu, a svjedoči da tad nastaje razdoblje najveće pogubljenosti ikada u njegovu životu. On govori: "Izgubio sam odnos vjere i morala, osobito seksualnog morala. Ubrzo sam se prepustio drogi i slobodnoj ljubavi, kulture hipija u kojoj sam bio prisutan, a koje su vrlo brzo urodile plodom nemoralne i nejasne okultne hipi duhovnosti. Moja žed za Bogom sada je zamijena lažnim utjehama i sumanutim duhovnostima New Age-a tog vremena. Sljedećih 15 godina tako sam živio u ogromnoj unutarnjoj napetosti. Uvijek sam žudio za transcendentalnim i ta žudnja me vodila kroz razne duhovnosti koje su samo privremeno utaživale moju čežnju. Nakon što sam završio Harvardsku poslovnu školu, pozvali su me da se pridružim Harvardu kao profesor. Čak i taj uspjeh nije mogao zamijeniti besmisao u kojem sam se tada nalazio. Doktorat, magisterij, moje profesorsko zanimanje, studenti, svi su oni bili uključeni u moju lažnu utjehu koja je trebala stvoriti moj lažni smisao života. Volio sam prirodu, volio sam biti sam u prirodi jer sam tako mogao doživjeti veličanstvo Boga. Tako sam počeo skijati i baviti se raznim aktivnostima da bih popunio prazninu, ali postajao sam sve više očajan. Jednom sam prilikom stojeći sam na planini Alpa osjetio neopisivu radost u srcu. Bio sam zadivljen Božjim stvaranjem. Taj osjećaj me držao sljedećih nekoliko godina.
Kasnije u životu, također nakon jednog posebnog događaja, osjetio sam snažnu Božju prisutnost i postao sam svjestan beskrajne uzvišenosti i beskrajne osobne ljubavi koju Bog ima za mene. Vidio sam cijeli svoj život iz njegova srca i mogao sam vidjeti što bi se dogodilo da sam u nekim trenucima odlučio drugačije. Vidio sam da je svaka moja odluka i akcija koju sam ikad učinio služila ili dobru ili zlu. Vidio sam da je sve što se dogodilo u mom životu bilo savršeno dizajnirano za moje dobro od beskrajno mudre Božje ruke, a posebno se to odnosi na one trenutke koje sam smatrao najvećom katastrofom u svom životu. Profesor Roy tražio je Boga. Htio je znati njegovo ime. On ovako nastavlja svoju potragu za mnogim odgovorima. Svake bi noći prije spavanja rekao kratku molitvu sa željom da saznam ime mog Boga u čijoj sam prisutnosti bio na plaži gdje sam doživio jedno posebno iskustvo. Točno godinu dana od mog iskustva otišao sam spavat nakon svoje molitve te sam nakon nekog vremena osjetio ruku na svom ramenu. Digao sam se i otišao u sobu gdje sam ostao sa najljepšom ženom koju sam ikad vidio i koju je nemoguće zamisliti. Znao sam da je to blažena djevica Marija. Osjećao sam da sam potpuno budan, zadivljen njenom prisutnosti i raskoši i žalio sam što ne znam izmoliti barem jednu molitvu Zdravo Marija da je odam čast. Ponudila mi je dati odgovore na sva pitanja koja sam imao. Sjećam se svih svojih pitanja i svih njezinih odgovora. Rekla mi je i ime mog Boga. Bio je to Isus Krist. Kad sam se probudio sljedećeg jutra, bio sam nevjerojatno zaljubljen u blaženu djevicu Mariju. Imao sam duboku spoznaju da je Bog kojeg sam upoznao na plaži bio Isus Krist, te da moram postati kršćanin. Ja tada nisam znao ništa o kršćanstvu, a nisam znao ni razliku između katoličke crkve i svih protestantskih denominacija. Trebalo mi je 2 godine pod vodstvom blažene djevice Marije da pronađem katoličku crkvu. Krenuo sam od lokalne protestantske crkve, no kad bih pitao župnika o Mariji, uvijek ju je omalovažavao, stoga sam odmah shvatio da protestanti ne mogu biti u istini. Počeo sam obilaziti Marijina svetišta, tada posebno svetište La Salette, koje je bilo 40 minuta od mene. Otišao sam u šutnju u kartuzijanski samostan na tjedan dana s redovnicima i tamo sam osjetio čežnju za primanjem svete pričesti. Naime, ja sam još uvijek bio formalno Židov i nisam mogao pristupiti svetoj pričesti. Jednog dana prišao mi je redovnik te me upitao zašto ne primam pričest, ako nisam katolik, što sam onda? Tada sam mu rekao da sam Židov, a on je na to rekao, koje olakšanje, mislili smo da si protestant. Nisam znao zašto je bolje biti Židov od protestanta, pa mi je redovnik objasnio da su Židovi naša braća po vjeri, koja još nisu primili milost da prepoznaju Mesiju, dok su protestanti dobili tu milost te odbacili puninu istine. Ta spoznaja utvrdila je dodatno moje nastojanje da postanem katolik, te sam ubrzo kršten u katoličkoj crkvi. Pristupam svakodnevnim svetim misama, a molitva i euharistija je središte moga života. Sve što činim, činim pod okriljem blažene djevice Marije, koja me dovela istini o Isusu Kristu. Roy Schumann kasnije se posvetio evangelizaciji, a imao je i svoju TV emisiju gdje god ide svjedoči svoje obraćenje, a napisao je knjigu pod naslovom Spasenje dolazi od Židova, čime je uznemirio židovsku zajednicu jer tvrdi da se judaizam može u punini sagledati samo i isključivo gledajući ga kroz katoličku vjeru. Tvrdi da će Židovi dobiti milost obraćenja i sagledavanje istine, te da će s katolicima postati jedno.
novi izabrani narod.